U Cvetkoviću kod Jastrebarskog organizirana je uskrsna radionica. Za djecu su je pripremile učiteljice osnovne škole Ljubo Babić Jastrebarsko i područne škole Cvetković u suradnji s istoimenim KUD-om. Djeca su izrađivala pisanice, drenak i vuzmenjak. Što je to i kako se radi, saznajte u sljedećim minutama. Osnovna škola Ljubo Babić Jastrebarsko jedina je, ali velika škola u Jastrebarskom, koju pohađa više od 1100 učenika, u matičnoj i 8 područnih škola, među kojima je i ova u Cvetkoviću. U Cvetkoviću je organiziran i produženi boravak za sve školarce s cijelog područja grada Jastrebarskog. Nastojimo među djecom njegovati tradiciju, običaje našeg kraja, običaje zavičaja, kako bi djeca prenosila tu tradiciju, kako bi naučila kako su živjeli njihovi stari roditelji, bake i djedovi. To sačuvali za daljnja pokoljenja i vidjeli ljepotu tih narodnih običaja, ljepotu i bogatstvo našeg kraja i naravno na taj način razvijali ljubav i prema kraju i prema domovini. Upravo to je i svrha ove uskrsne radionice koju su organizirale učiteljice u suradnji s KUD-om Cvetković. Pošto mi njegujemo kao KUD tradiciju, tradicijske običaje, pa smo ovdje danas da i djeci pokažemo kako se nekad za Uskrs pripremalo jaja, grančice, košarice i sve ostalo. Koristimo sve neke kao starinske tehnike. Ovdje danas ćemo bojati u ljuskama od jaja, ali postoji naravno bojanje u koprivi, špinatu, mrkvi, cikli itd. Tako se nekad bojalo jer nije bilo drugih boja. Ove grančice drenka su se također radile baš od drva drenka, dren, jer to je raste u našim krajevima, nije bilo maslinovih grančica, nije se moglo do drugoga pa se bralo ono što je bilo ovdje i tako da se od toga slagalo, ali velike grančice i s velikim mašnama. A uskrsna košarica, to je isto tradicijski, ja mislim koji su svim krajevima, šunka, kruh, vino, luk i sve ostalo. Jedino što je ovdje još bio običaj da se u košaricu stavlja cijela torta. Djeca su uživala u ovoj radionici, a osobito u zajedništvu jednih s drugima i učiteljicama. Radimo pisanice na stari način, tako da lijepimo neko bilje poput ovakvog jajeta. Onda to omotamo u najlonku i zavežemo s koncem. Onda to kuhamo. Jaja koje smo ukrasili obojati lukovom korom. Najviše mi se svidjelo to što smo na starinski način bojali jaja, jer meni je to baš zabavno kad tako nešto radimo, neke projekte. I najviše mi se svidjelo to što smo svi u skupinama radili, a ne svi zajedno, i što se nismo gurali svigdje, nego smo se zdvojili u skupinu. Cvetković je između ostalog poznat po njegovanju uskrsne tradicije paljenja vuzmenjka ili uskrsne vatre, a za tu svrhu sagrade vuzmenjak oko 16 metara. A djeci su ovom prilikom pokazali kako se radi nešto manji. Znači, naš vuzmenjak se radi od pamtivijeka, gdje se okupimo od staroga do mladoga, odnosno od mladoga do staroga, gdje mladi preuzimaju veći dio ovoga fizičkog posla na sebe. Mi stari smo više logistika, savjet, druženje. Malo reda napravimo i onda krećemo prvo sa skupljanjem drva, znači još u zimi krećemo u šumu da prikupimo drva, da se nešto sulje, da nešto ljepše gore. A iza toga krećemo na Veliki petak u šumu po stižine, mi to zovemo, koji su nam osnova za naš uzmenjak. I zatim se slaže drva u križ da nam dobijemo jednu prohodnost zraka, da nam ljepše gori i tako ga slažemo. To kad nam se da, tako, 14, 15, 16, 17 metara, kako koje godine. Ovisi kako su dečki raspoloženi, kako nam je vrijeme, to sve utječe na naš uzmenjak. Učenicima i učiteljicama na uskrsnoj su radionici u izradi pisanica pomogli askanski gradonačelnik Zvonimir Novosel i njegov zamjenik Stipe Bučar.